Od kada se rodila, želio sam zaštititi moju malu Mavis. Pa sam stvorio hotel Transilvaniju, gdje su sva čudovišta na sigurno. Od njih! Ljudi nas mrze! Tako su zli! I jako su glasni! Tata, jesu li ljudi stvarno tako loši? Naravno da jesu, dušo, ali ovo je hotel Transilvanija! Svi naši prijatelji čudovišta su ovdje! Mumija! Počinje ludi tulum! Ugodlaci, samo što nisu stigli! Da, ostavili su pravi svinjac. I tvoj ujak Frank će isto skoknuti! Čistačice! Ove godine Tata, ovdje su samo starkelje. 27. Želim izaći i upoznati svijet. Dušo, još si premlada! Imam 118 godina. Ne izigravaj pokislog šišmiša. nepozvani gost. Pozdrav! Čovjek, kako si našao ovo mjesto? Planinario sam i čuo sam priču o nekom fenomenalnom dvorcu. A kad smo kod fenomenalnog, ovaj plaž to nije. Čudovišni problem. Opa, kako se zoveš? Zovem se Mavis. Baš zgodno ime. Drakulina kćer se zaljubila u čovjeka! Sony Pictures Animation. Moraš otići! Ne, sam ću odlučiti. Skloni se, djedice! Rodi se moje kćeri! Mislim da se tvom ocu počinjem sviđati. Zdravo. Hotel Transilvanija. Sad idi i ne vraćaj se nikad! Čekaj, da se nikada ne vratim u hotel. Šta? Iskoristio sam svoje moći da ti izbrišem pamćenje, gledao sam te ravno u oči! A, to je možda zbog leća. A šta? Evo, izvadit ću ih pa da onda probamo. Da, ovo je nešto najgenusnije što sam nikada vidio! Samo što nisam. Uskoro u 3D-u.